Pozdrav svima. Vidjeli smo u prethodnim video tutorialima kako je vizualno programiranje relativno lak čak i za programere početnike, odnosno umjetnike ili kreativne osobe koji ne moraju nužno imati diplomu informatike, za stvarati interaktivne aplikacije. Kad mislimo na digitalne medije, obično mislimo na virtualni prostor koji se nalazi unutar multimedijskih mogućnosti računala. U biti mislimo na slike, videozapise i zvuk. Čak i kad pomislimo na digitalne periferije, to jest uređaje koje proširuju mogućnosti računala, preko zaslona, miša, tipkovnice i mnogo drugo, skloni smo zadržati istu ideju. Možda se mijenja mjerilo ili veličina, pa onda imamo džepne ili ogromne projektore, velike audio uređaje, imamo Dolby Surround, video sučelja, mnogobojne kamere, kontrolere svih vrsta, kao što su J-padovi, glovovi ili Kinect. Od nedavno imamo i mini zaslone u kontaktu s očima, poput headseta za VR ili naočale za AR. Suština se ne mijenja. Uvijek se radi o slikama, videozapisima i zvuk. Međutim, digitalna tehnologija nije nužno ograničena na to, naprotiv, ona gotovo ne poznaje granice. U ovom video tutorialu vidjet ćemo kako prenijeti iz računala u fizički svijet izvanredni potencijal digitalne komputacije. Kontrolirat ćemo osvjetljenje naše sobe, micat ćemo objekte oko nas, izrađivat ćemo skulpture i fizičke stvari u 3D, sa 3D printerom, a nasuprot tome u računalu ćemo unijeti vanjski fizički svijet, temperaturu, vlažnost, vibracije, pritisak, jačinu svjetlosti, brzinu, bilo koju informaciju možemo prepoznati i očitati preko senzora. Naš PC će te podatke dobiti u realnom vremenu, što mu omogućuje da napravi bilo koju operaciju tehnički moguću preko digitalne komputacije i bilo što što naša bezgranična mašta može zamisliti. Ovo fizičko širenje digitalne tehnologije naziva se u žargonu physical computing, to jest fizičkim računanjem. Ovaj video tutorial je uvod u fizičko računanje s pomoću Arduino. Mislim da mnogi su do sada čuli za Arduino. Njegova se reputacija jako proširila posljednjih godina. Što je Arduino? Arduino, vrlo jednostavnim riječima, je programibilna mikrokontrolerska ploča, na engleskom single board microcontroller. To je ploča opremljena raznim funkcijama kojima upravlja čip, mikrokontroler, koji se može programirati putem računala. Detaljni opis mikrokontrolera može se naći na engleskom jeziku na linku dolje. A ukratko, s računalom i putem Arduina potencijalno možete stvoriti replicirati, akirati sve elektronske uređaje koje vam padnu na pamet. Glazbene instrumente, svjetlosne instalacije, robote, dronove, bilo koji uređaj. Arduino nije jedini mikrokontroler na tržištu. Postoji bezbrojnih mikrokontrolera. Za brzi pregled vas upućujem na stranicu dolje. Možda ste čuli i za Raspberry Pi kao alternativu Arduino.
Tehnički Raspberry Pi nije mikrokontroler, nego je MPU, to jest pravi pravcati mikrokompjuter koji se koristi u puno aplikacija u kojima se koristi Arduino, te se često koriste skupa, zajedno, u kombinaciji, u mnogim slučajevima. Zašto je Arduino postao izuzetno popularan? Je prije svega zahvaljujući jednostavnosti uporabe, ali i činjenici da je i open source, to jest da nije zaštićen tajnim patentom. I da se oko njega oformila šira zajednica korisnika koji su tijekom godina izmislili i razvili zaista bezbroj izvanrednih projekta koji su također open source. Samo pomislite na Prusa 3D printer, na VR headset od samo 100 dolara, dronove, bilo šta. Da vidimo kako Arduino izgleda. Sve ove ploče u biti osim Raspberry Pi-a su Arduino, jer Arduino nije samo jedan mikrokontroler, nego skup mikrokontroler. Ovdje možete vidjeti neke od najraznovrsnijih, od najvećeg Arduino Mega do najmanjeg Arduino Mini. Ovdje je Arduino Uno, koji je u biti standard. Mi ćemo raditi na ovome. Ovdje imamo jedan stari Arduino od prije 10 godina koji se zove Due Milanove. U stvari je praktički identičan na Arduino Uno. Imamo i jedan hibrid. Ovo je jedan Arduino Nano na koji je montiran ESP. ESP je još jedan poseban mikrokontroler koji u biti je opremljen Wi-Fi antenom. Znači, on može, se može spajati na internet i kontrolirati Internet of Things, to jest internet od stvari, sigurno ste čuli o tome. Također, ovaj hibrid je klon ili fork, kako se kaže u žargonu, Arduino Nana IoT, napravljen ovdje u Hrvatskoj pod nazivom Arduino Nova. Kako je to moguće? To je moguće jer se sjećate, Arduino je open source, pa ga svatko može sam izgraditi, reproducirati, proširiti, izmijeniti, poboljšati. Čak i vi, slobodno izvolite. Da vidimo kako Arduino radi. Idite na web stranicu arduino.cc i preuzmite IDE. IDE, Integrated Development and Environment, to jest integrirano razvojno sučelje. Jednom instaliran, moći ćete Arduino spojiti na USB priključak i možete ga početi programirati. Ovo sučelje koje vidite, ovaj program je Arduino IDE. Možda će netko prepoznati neku sličnost sa procesingom. Nije to slučajno. Arduino IDE potječe upravo iz procesinga i koristi isti programski jezik sličan na C, C++. Ukratko, morati ćete naučiti pisati ili barem čitati i razumjeti kod Arduina. U library od IDE-a postoje brojni primjeri. Ti su primjeri detaljno objašnjeni na web stranici Arduina na sljedećem linku. Mnogi su od ovih primjera objašnjeni u video tutorialima na sljedećem linku, ali to su uglavnom na engleskom i italijanskom jeziku. Na talijanskom jer Arduino je projekt iz Italije. Na hrvatskom jeziku imate video tutoriale za Croduino, koji je, kao što smo rekli, isto kao Arduino. Idite na Examples i otvorite, na primjer, Sketch po imenu Blink.
A sad idemo na stranicu Arduino na linku Tutorials, Built-ins, Examples. Ovdje ćemo naći primjer blinka sa električnom šemom i šemom povezivanja plus i kod koji smo već otvorili. Lijepo objašnjen. Nije strogo potrebno, ali poznavanje malo elektroničkih osnova, barem znati što je električna struja, vrlo je korisno za rad s Arduinom i za razumijevanje temeljnih primjera. Recimo za sada da postoje dvije vrste električne struje, istosmjerna i izmjenična. Istosmjernu struju imate u akumulatorima i baterijama. Izmjenična je ona koju imate kod kuće, za funkcioniranje perilice ili hladnjaka. Intenzitet struje mjeri se u voltima. Arduino Uno koji ćemo koristiti sada radi na istosmjernu struju od 5 V. To je jako bitno jer komponente koje se spajaju na 5 V moraju biti napravljene za tolerirati 5 V, inače će se izgorjeti. Istosmjerna struja ima dvije polarnosti, plus i minus. Kažemo da struja teče, to jest putuje, od plusa do minusa. I to kroz strujne krugove ili mreže, koji su provodljivi krugovi. Strujni krug je sastav, spoj električnih komponenata putem žica ili električnih vodova. Imajte na umu da strujni krug mora imati barem jednu električnu komponentu za otpor. To je ono što se u žargonu naziva opterećenje. Nešto što apsorbira energiju i pretvara je u neku vrsta rada. Toplina, svjetlost, zvuk, pokret, radiovalovi. Bez opterećenja, to jest ako izravno povežemo plus sa minusom, imate onu katastrofu zvanu kratki spoj. To znači da sve izgorite. Ako vam nije cilj upaliti roštilj, to morate apsolutno izbjegavati. Ali čak i u slučaju roštilja dobro je pravilo biti oprezan. Nikad se ne šalite s vatrom. Imate apsolutno poštovanje za električnu struju. Kako funkcionira ovaj primjer? Svaki strujni krug možemo protumačiti metaforom vodenog toka, koji teče od najviše točke planine, pozitivnog pola, do najniže točke, negativnog pola. Između mora postojati opterećenje, brana, jezera, zavoj, usporivači, to jest elementi koji apsorbiraju energiju. Inače struja prebrzo teče i dolazi do poplave. Svaki Arduino pin djeluje kao plus pol, GND pin, to jest zemlja, je negativni pol. Polazeći od plus pola i prateći krug kao da je tok vode, stižemo do pola minusa. Sve električne komponente između dva pola moraju biti usmjerene u pravom smjeru. Naprimjer, pogledajte ovaj LED. LED ima dva polariteta, anoda plus, označena dužom žicom, i katoda minus, označena je ravnim rezom na staklu ledice. Kad sve povežete prema opisu, spremni ste aplodirati kod na Arduino i pokrenuti ga. Prvo morate biti sigurni da su neke minimalne opcije pravilno odabrane. Morate odabrati pravu vrstu Arduina koji koristite, naravno naš je Arduino Uno. Drugo, morate biti sigurni da je COM port, odnosno USB priključak, onaj pravi. Postupak će trajati od nekoliko sekundi do nekoliko minuta, zavisi od kompleksiteta koda i koje Arduino ploče koristimo. Ako sve bude dobro, pojavit će se klasični dan uploading. Držimo fige. Vidite da je sve prošlo kako treba i da naša ledica blinka onako kako je trebalo. Nažalost, ovdje ćemo stati malo, za sad, i nastavit ćemo u sljedećem video tutorialu. Pratite nas,
subscribeajte da dobijete naše novosti i vidimo se brzo. Ćao!